E, onda ti nastavi sa rir. Jesam, gotovo. Idemo. Mogu ja? E, završna provjera, ali ti sve ovdje po parku dobro. Moje ime je Tora Vuković i ovogodišnja sam voditeljica FSB Racing tima. Evo, ove godine smo sa našim novim električnim bolidom sudjelovali na tri natjecanja. Ovo nam je posljednje natjecanje ove sezone i posebno, od posebnog je značaja jer se upravo odvija u Hrvatskoj. Ovo je pobijedilo kako je.